ono što ću vam reći da je tijekom noći evakuirano 49 bolesnika, od njih ukupno 318 iz doma za starije osobe. Oni su zbrinuti u KBC-u tu na Križinu. Najveći dio njih ima blaže tegobe. Samo dva bolesnika imaju srednje teške tegobe i zahtijevaju aplikaciju SIK. Dakle, nitko od jučer premještenih korisnika doma nije na respiratoru. Će otići do doma za starije i nemoćne i sagledat će lokalnu situaciju i dati eventualno koliko smatra nekakve preporuke za nadalje. Stoga mogu reći da nam je primarni cilj i razlog dolaska tu spriječiti dalje širenje infekcije na ostale korisnike doma, isto tako adekvatno zbrinuti ove bolesnike koji su tu premješteni.